Na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru organizirana je 10. međunarodna znanstvena konferencija Identitet, kulture i jezici. Tema ovogodišnje konferencije je umjetnost, umjetna inteligencija, umjetna stvarnost. Na konferencije se okupilo više od 100 sudionika. Tijekom proteklih 10 godina konferencija obuhvaćala raznolike teme, od književnosti do politoloških procesa. Ovogodišnji fokus je na umjetnosti, umjetnoj inteligenciji i umjetnoj stvarnosti. 2023. godinu promatramo u kontekstu tehnologije, možemo reći da je obilježila umjetna inteligencija. Danas ćemo imati više od 100 sudionika iz Estonije, Slovenije, Zagreba, Varaždina, Zadra, Osijeka, Dubrovnika, Sarajeva i Mostara, što je pokazatelj da je konferencija prepoznatljiva u širim akademskoj i društvenoj zajednici. Strategija Filozofskog fakulteta i Sveučilišta u Mostaru naglašava važnost uključivanja studenata drugog i trećeg ciklusa u znanstveno-istraživački rad, istaknuo je Odak. Stoga me posebno veseli da danas među izlagačima imamo i studente diplomskog studija i doktorande. S obzirom na jubilej, na konferenciji su sudjelovala i dva plenarna izlagača, akademik Drago Štambuk, veleposlanik Republike Hrvatske u Iranu, i profesor Predrag Pales, Fakultete elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu. Akademik Štambuk govori o svom cjeloživotnom projektu koji je proglašen nematerijalnim kulturnim dobrom Republike Hrvatske. Ovi idiomi ja ih ujedinjujem, a time i ujedinjujem hrvatsko ozemlje, jer po mom sudu jezik jest ozemlje. I evo velika stvar je to da je ta zlatna forma hrvatskog jezika Čaka je što postala zapravo temelj za zakon o hrvatskom jeziku. Suvremene tehnologije prisutne su u svakodnevnom životu, a posljednjih godinu dana medijska pažnja usmjerena je na umjetnu inteligenciju, dodaje profesor Pale. I svi se pitaju što će biti s njom, hoćemo izgubiti radna mjesta. I zaista ja kao tehnolog koji imam tu sreću i beneficiju u životu da zapravo pratim razvoj tehnologije kroz cijelu svoju karijeru, stalno se pitam zapravo možemo li mi predvidjeti i društveni utjecaj. I osim nas tehnologa koji razvijamo tehnologiju, izuzetno je važno da se ovim problemom bave društvene znanosti, jer tehnologija, kao što vidimo, bitno utiče na to kako živimo. Tehnologija je pojačala onoga što dobro radimo i izuzetno je važno da se ovom tematikom bavimo interdisciplinarno. Poručeno je sa Sveučilišta u Mostaru.